Dame i gospodo, dobra vam večer. Dobrodošli u emisiju Loto 6. Prije samog izvlačenja pogledajmo iznose za koje večeras igramo. U ovom 85. kolu igramo za jackpot koji iznosi 150.000 eura. A u igri Joker jackpot iznosi 118.320 eura i 41 cent. Odigraj dva joker broja i povećaj svoje šanse za dobitak. Pogledajmo večerašnje brojeve. 9 7 8 4 1 2 A dobitna kombinacija u igri Joker glasi 9 7 8, 4, 1, 2. Zamisli, igraj, doživi i ostvari. Odigraj ti Eurojackpot jer u petak igramo za 28 milijuna eura. Sretno svima! Stiže nam i prvi večerašnji broj. Broj 10. Trideset dva. Devetnaest. Sedamnaest. Četrdeset jedan. Osamnaest. I dopunski broj je broj 37. A dobitna kombinacija ovog kola glasi 10, 17, 18, 19, 32, 41 i dopunski broj je 37. Sada je vrijeme za poruke Hrvatske lutrije. Otok Mljet naš je najjužniji i osmi po veličini otok u Jadranu, a Nacionalni park Mljet je najstarije morsko zaštićeno područje na Mediteranu. Hrvatska lutrija kao društveno odgovorna kompanija pruža potporu raznim društveno korisnim projektima. Tako je u povodu proslave 50 godina postojanja izdala srećku Parkovi prirode, kojom osim sjajnih dobitaka igračima i društvu nudi puno više. Kupnjom srećke Hrvatska je lutrija donirala Nacionalnom parku Mljet 15.000 eura. Zahvaljujemo Hrvatskoj lutriji koja je prepoznala važnost čistog podzemlja i koja je financirala čišćenje dvije jame s područja Nature otoka Mljeta. Kupnjom srećke Parkovi Hrvatske i vi pridonosite u podizanju svijesti o važnosti zaštite prirode i izravno sudjelujete u ovom vrijednom projektu. Poštovani gledatelji, pogledajmo dobitke ovog kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nije pogođen. Nisu pogođene ni šestica, ni dobitak 5 plus 1, ali zato su tu ostali dobici. Iskrene čestitke svim našim srednjim dobitnicima. Pogledajmo i što nas to očekuje u sljedećem kolu. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot koji iznosi 120.000 eura, dok šestica iznosi 150.000 eura. Na prodajnim mjestima Hrvatske lutrije pronađi novu božićnu srećku i osvoji sve do 100.000 eura. Sretno svima! Poštovani gledatelji, to bi nam bilo sve za večeras. Srdečan pozdrav!
Poštovani gledatelji, u ovom 85. kolu igri Loto 6 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija. 10, 17, 18, 19, 32, 41 i dopunski broj je 37. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot koji iznosi 120 tisuća eura, dok šestica iznosi 150 tisuća eura. Čestitke svim našim srednjim dobitnicima. Srdačan pozdrav!